Nastavljamo dalje s iznošenjem stajališta klubova. Sljedeći na redu je Klub zastupnika Centra i GLAS-a, u ime kojega govorit će uvažena zastupnica Dalija Orešković. Izvolite. Hvala potpredsjednice Hrvatskog sabora. Dakle, povodom još jedne u nizu korupcijskih afera koje je otkrio istraživački novinar portala Telegram, govorit ću o uzrocima, o posljedicama i mogućim rješenjima. Imamo 576 jedinica lokalne i područne, odnosno regionalne samouprave, a to znači preko 1000 i par stotina župana, gradonačelnika, općinskih načelnika i njihovih zamjenika. Mnogi od njih su HDZ-ovci. Mnogi od njih su poput Josipa Šarića, gradonačelnika grada Otoka, kojeg USKOK tereti, da je u 5 godina potrošio više od 700.000 kuna plaćajući različite račune. Od smještaja u luksuznim hotelima, čašćenja u skupim restoranima ili kupovanja poklona u parfumerijama. Sve to plaćao je službenim karticama grada Otoka. Mada je gospodin Šarić gradonačelnik vrlo malog grada, koji službeno ima svega 6.000 stanovnika, mjesečno bi i po 5-6 puta odsjedao u luksuznim hotelima Resident Antunović, Panorama, Sheraton ili pak u Tuheljskim Toplicama. Karticom su plaćeni i računi pića potrošenih u hotelskom minibaru. Šarić je bio rastrošan i u samom gradu Otoku, gdje je na račun grada naveliko kupovao kulenove, vrhunska vina, suhomesnate proizvode, kravate, parfeme, robu široke potrošnje. Ono što je specifično, Josip Šarić je ujedno i pomoćni glavnog tajnika HDZ-a Krunoslava Katičića. Pa je tako, sa računa grada Otoka plaćao članarinu 14-orici članova tamošnjeg HDZ-a, a to je slučaj bez presedana. Unatoč tome, 2020. grad Otok dobio je priznanje Instituta za javne financije kao jedan od vrlo transparentnih gradova. I bez obzira na sve ove afere, uvjerljivo je osvojio 8. mandat. E sad, gospodina Šarića bi trebao istraživati USKOK, a na razini čitave države imamo svega 33 pravosudna dužnosnika koji u USKOK-u rade. 33. Njih 33 bi trebalo istraživati sve jedinice lokalne samouprave i sva trgovačka društva u vlasništvu tih jedinica zbog ovakvih i sličnih slučajeva, pa tako i onih povodom kojih su danas krenula uhićenja ljudi koji rade u Zagrebačkom holdingu. Da paradoks bude veći, osim USKOK-a imamo i širi spektar državnih odvjetnika, njih je nešto oko 600-tinjak. A na godišnjoj razini rješavaju oko 500.000 različitih predmetima u kojima provode ili sudjeluju u postupku, od toga blizu 300.000 baš pred sudovima ili tijelima javne vlasti. Da horor priča o borbi protiv korupcije bude još teža, istaknut ću nešto što je navedeno u izvješću glavnog državnog odvjetnika za ovu godinu, a u njemu se ponavlja isto ono što je već ukazano nekoliko puta, a to je da još od 2014. naglašavam, od 2014. u USKOK-u i u 4 najveća županijska državna odvjetništva u Zagrebu, Rijeci, Splitu i Osijeku imamo odjele za istraživanje imovinske koristi stečenim kaznenim djelom, ali do danas niti u jednom od tih odjela nisu zaposleni stručnjaci s područja financija, poreza, revizije i sl. Zato što su propisani distimulirajući uvjeti sa preniskim koeficijentima. Pa su ta mjesta financijskih istražitelja nepopunjena, a njihova znanja su nužna za otkrivanje, zamrzavanje i oduzimanje nezakonito stečene imovine. Pored toga, svih ovih silnih godina državno odvjetništvo kaže da postoje i dodatni problemi, primjerice kod oduzimanja stečene imovinske koristi u naplati, zato što u trenutku kada se dođe do provođenja ovršnog postupka, osuđenici više nemaju imovine iz kojih bi se nešto otuđeno moglo vratiti u državni proračun. Dakle, ovo su uzroci. Posljedice su razorena, opustošena, iseljena Hrvatska, slabog životnog standarda naših stanovnika. A rješenje sasvim sigurno ne može biti strategija suzbijanja korupcije koju će raditi, pripremati i usvojiti HDZ.
Prije tjedan, dva Vlada je odbila moj prijedlog razmatranja nacrta strategije suzbijanja korupcije kojeg sam uputila i Hrvatskom saboru i žao mi je što to moram reći, ali drugog i boljeg rješenja od toga da se uz strategiju suzbijanja korupcije odluči krenuti u teritorijalnu reorganizaciju u pravcu smanjenja broja županija, gradova i općina, od promjene i reforme izbornog zakonodavstva pa do jačanja institucija unutar samog pravosudnog sustava koja će bolje provoditi unutarnji nadzor, ali isto tako i značajnog jačanja samih kapaciteta tijela kaznenog progona, od borbe protiv korupcije neće biti ništa. Hvala. Hvala lijepo. Vidim da se u ime predlagatelja uvaženi zastupnik Petrov želi očitovati na vaš stav o amandmanu. Gospodine Horvat, zanima me koliko košta ta predinvesticijska studija. Možete odgovoriti koliko košta ta predinvesticijska studija? Ne može odgovoriti. Ne možete odgovoriti. Možete dati, a nije sigurno ispod par miliona kuna. Za što? Da biste ispitali zainteresiranost krajnjih korisnika, da biste pitali poljoprivrednike želite li vi da vam mi dovedemo vodu da vi navodnjavate svoje polje. Halo! Pa mislim, što da vam čovjek kaže na to? Pa vi stvarno zafrkavate sve ljude u državi. Ja da ostanem normalan, miran na ovo, da vi utvrdite jesu li krajnji korisnici poljoprivrednici zainteresirani da im vi navodnite polje. Svašta. Svašta. Ja ću ljudima reći ovdje iz cjelokupnoj javnosti, 2700 hektara ima Konavolsko polje. 2400 hektara se ne obrađuje. Svake godine gubite 120 milijuna kuna proizvoda koji se mogu stvoriti, koji se ne stvaraju jer niste sposobni dovesti im vodu. Niste sposobni provesti komasaciju. To je nešto što obećavate desetljećima. Svaki put od jednih do drugih izbora sad će. Svaki put vam neki dokument nedostaje, a ljudi odlaze iz Hrvatske. Polja se ne koriste. Ono što se je koristilo prije 30 godina više se ne koristi. Zašto? Jer vi trebate danas nakon 30 godina utvrditi jel oni žele vodu. Evo ja vam kažem, žele vodu. Besplatno. Dovedite im vodu. Dajte novac. Navodnite nam polja. Dajte nam mogućnost da živimo. Tražim glasovanje. Hvala lijepo. Imat ćete glasovanje.